Poštovani gledatelji, dobar dan. Eto nas u još jednom izdanju emisije Lokalno. Ovih dana s posebnim pijetetom prisjećamo se Vukovara, grada heroja i svih ovih dana smo nekako posebno vezani za sva ratna zbivanja. Pa tako evo i današnja emisija bit će posvećena toj temi, a vjerujem da volite slušati i pjevati sve pjesme koje su napisane i iz srca ispjevane upravo gradu heroju. Poslušajmo jednu takvu. Da barem pričati zna, ona golubica iz Vučedola, šapnula bi voli ga, on se digao iz praha i bola. I sada stoji tu, prkosi vremenu, kao rijedak biseljaka čuva, toliko ljubavi da usne zove mi, riječi pa mu zapjevam. To je Vukovar, moj Vukovar, rođen tu na ovom ušću Vuke, njom se umiva kad duži ruke. To je Vukovar, moj Vukovar, tu na vodi gado mirne luke, noću miluje u stihe zvuke. Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, grad heroja, Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, ljubav moja. Još i danas pamti dan, tu priču samo za sebe krije, previše je ponosan, glavu pognuo baš nikad nije. I sada stoji tu, prkosi vremenu, kao rijedak biseljaka čuva, toliko ljubavi da usne zove mi, riječi pa mu zapjevam. To je Vukovar, moj Vukovar, rođen tu na ovom ušću Vuke, njom se umiva kad duži ruke. To je Vukovar, moj Vukovar, vodi gado mirne luke, noću miluje u stihe zvuke. Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, grad heroja. Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, ljubav moja. Rođen tu na ovom ušću Vuke, njom se umiva kad pruži ruke. To je Vukovar, moj Vukovar, tu na vodi gado mirne luke, noću miluje u stihe zvuke. Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, grad heroj. Idemo u nastavku našeg druženja saznati kakvo nas vrijeme čeka, a pogledat ćemo i ostale servisne informacije.
S posebnim pijetetom u današnjoj smo emisiji lokalno, s obzirom na to da je sutra dan sjećanja na žrtve Vukovara, pa evo u svezi s tim i naš dragi gost je ovdje u studiju Plave televizije, a to je prije svega ću reći predsjednik HVIDRA-e Republike Hrvatske, a onda i saborski zastupnik, čovjek koji je evo već dugi niz godina na političkoj sceni, a dolazi iz Virovitičko-podravske županije, gospodin Josip Đakić. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan i vama i cijenjenim vašim slušateljima i gledateljima. E sad, prije nego spomenemo Vukovar, s obzirom da je to glavna tema zbog koje sam vas pozvala danas u emisiju, ipak evo, ja moram reći da mi je drago da vas vidim, da ste zdravi, jer evo, cijela javnost zna da ste preboljeli koronu, a vrlo malo je onih koji javno o tome govore, zapravo oni koji su preboljeli nekako su ostali samo zatanji, pa evo iz prve ruke, kako je bilo, vi ste jedan teži oblik preboljeli. Pa evo, ja sam stvarno doživio teški oblik zaraze koronavirusom i zahvaćena su bila oba plućna krila, temperatura do 41. Spas sam našao u Fran Mihaljeviću i zahvaljujem se ovim putem također liječnicama i liječnicima, s medicinskom osoblju kao i ravnateljici. Svi su brižni i pažljivi prema bolesnicima koji su najteži kao i ostalima. Evo, mogu reći da danas se oporavljam još uvijek od toga, još postoje nekakva tinjajuća žarišta upalnih procesa koja treba još zaliječiti i vjerujem da će sve to biti dobro. Dobro, kakav je osjećaj? Je vas bilo strah? Pa nema straha, nego zapravo ta temperatura je najgora stvar i kada se primijeti, mislim da svakom mora biti jasno da ne treba sumnjati ni na virozu, ni na gripu, ni na sve drugo. Treba se testirati, treba biti oprezan i treba ozbiljno shvaćati, jer ako se imalo prođe kroz vrijeme, onda može biti tragičnih posljedica. Dobro, kakav je osjećaj? Rekli su da bi to bila malo jača gripa, teško je hodati, teško je disati. Na koji način ste bili zbrinuti? Dakle, znamo da ste s bocom kisika zapravo došli i kući. Pa gledajte, zbrinut sam bio tako da sam stavljen na intenzivnu njegu sa 60 litara kisika u minuti, prikopčan na aparate za mjerenje srca i tlaka, sa lijekovima koji su za izlječenje od koronavirusa, dva lijeka koja se primjenjuju u Republici Hrvatskoj, antibiotici kao i infuzija. Sve to je činilo jedan koloplet lijekova koji su pomogli da nije ništa bolilo, ništa ne boli, ali osjećaj da ne možete disati, da vas guši je posebno zastrašujući i to je prijetnja zapravo smrti. Kolaps pluća bi zapravo to i doprinio. Dobro, evo, zato mi je posebno drago da ste ovdje među nama i s obzirom evo da ste prebolje, rekli ste još ima nekih posljedica. Kako sad gledate na život? Jeste li možda promijenili možda neka stajališta, možda više znate cijeniti to što imate? Pa gledajte, ja sam već nekoliko puta izbjegao smrt i odranjavanja, dva puta pa sada do te korone. I već sam navikao na takve kritične situacije koje zapravo su životno ugrožavajuće. Pa gledam, oprezniji sam i preporučam svima da budu, da shvate ozbiljno koronu, da to nije ni malo šala, niti je to izmišljotina, niti to bilo kakva priča koju je neko plasirao. To je stvarna bolest koja nosi živote i starih i bolesnih, ali sve više i mladih i onih koji nisu pravovremeno reagirali. Evo, još samo malo o koroni. Rekli ste, osoblje je bilo odlično brinulo o vama. Danas su oni lagano već svi umorni, premalo je osoblja. Evo, vi ste saborski zastupnik, pa što predlažete? Što bi zapravo bilo dobro, s obzirom da sad već poznajemo kakva je korona bolest, uspjeli smo kroz ove mjesece ipak znati na koji način se manifestira i jesu li se zapravo bolnice dobro pripremile za sve pacijente? Bolnice su pripremljene, no međutim pacijenata je sve više. Osoblja je sve manje jer i oni podliježu zarazi, tako da su van stroja određeno vrijeme, neki sa
većim posljedicama, neki sa manjim i brže se upravljaju. Sve drugo je pripremljeno u Republici Hrvatskoj dobro i stožer funkcionira kako treba, kao i opskrba i materijalom, lijekovima, kao i respiratorima kojih ima dosta u pričuvi, ima dosta onih koji, naravno vidite i sami da su interventne mjere, da liječnici koji su u mirovini kao volonteri mogu pomoći, da svi drugi koji imaju stručnu osposobljenost, bar da u nekim segmentima mogu biti ti koji pomažu. Kao i vojska Hrvatska koja je također na usluzi, koja je postavila dodatne kapacitete kako bi mogli biti svi izbrinuti. Pandemija nema milosti prema nikome i zato svi skupa moramo biti odgovorni kao što se to i nalaže, primjenjivati sve ono što stožer naređuje ili da traži od nas kako bi spasili što više života i kako bi što više bilo ljudi radno funkcionalni. Evo, vi već sad već radno funkcionirate, glasujete online, zapravo ste se već pojavili u Saboru. Život ide dalje. Je, život mora ići dalje, ne možemo stati. Mislim, nema tih novaca ni u europskom budžetu kao ni u hrvatskom koji mogu pokriti sve zaposlenike, spasti sve tvrtke. Ako nećemo, ako bi prestali raditi, ako bi bio totalni prekid svih funkcija, onda mislim da bi bili u bankrotu. Dobro, a sad na ono zapravo tešku temu, rekla sam uvijek nekako oko pada Vukovara, ovdje se nađemo u ovom studiju i prisjećamo se svega onoga što se događalo, ali to moramo raditi, doista moramo da se ne zaboravi, s obzirom na mlađe generacije koje nas gledaju i koje možda znaju više o američkoj povijesti, o njihovim izborima, nego što znaju što se u skoro nedavnoj povijesti događalo u Hrvatskoj. Evo, o čemu vi ovih dana razmišljate? Pa razmišljam o gradu, heroju koji je stvarno doživio svoju tragediju, ali i ponos u obrani Hrvatske. Mislim, ponos Vukovara i vukovarskih branitelja, kao i žrtva koju je on podnio, je žrtva za slobodu domovine Hrvatske. Sjećanja moja su, jer sam u to vrijeme bio ranjen na oporavku, a formirala se je i određene postrojbe koje su trebale biti upućene u istočnu Slavoniju, tako da sam pratio svaki taj događaj pomno i sa strepnjom kako će biti ishod. Junaštvo i ljubav prema domovini koji su tamo iskazali, siguran sam da teško ih je opisati riječima. Oni su doživljaji svakoga ponaosob koji je tamo bio, ali i onih koji su promatrali što se tamo događa. Naime, 84 dana ili 7 dana opsade Vukovara jugoslavenske armade pomognute sa četničkim formacijama iz Srbije, kao i domaćim četnicima koji su iz okolnih sela bili u toj blokadi Vukovara, sigurno treba izdržati toliko dana, imati toliko snage, volje, ljubavi i žrtvovati se u konačnici životom za slobodu. Demokratske promjene donijele su i novo vrijeme, s tim se nisu mogli složiti oni koji su uvijek imali pretenzije da upravljaju, da budu na vlasti i da tu vlast oblato koriste. Tako se dogodilo i Republici Hrvatskoj. Ishod je strašan, tisuće žrtava, ubijenih, masakriranih, mučenih, silovanih je rezon obrane Vukovara i okupacije Vukovara. Sjećanje na tu žrtvu stvarno kod svakoga normalnog čovjeka, kod onoga koji poštuje tu žrtvu, izaziva zgražanje kako su ranjenici na današnji dan odvedeni iz bolnice i pobijeni na Ovčari. Jednako tako svi oni zarobljeni civili, kao i hrvatski branitelji, su pod zapovjedništvom Šljivančanina proslijeđeni u razne kazamate, a većinom ubijani tim putem, kao i mučeni u tim logorima smrti. To sva sjećanja bude puno puta osjećaje koji su, kao što sam rekao, teško opisivi riječima. Vjerujem da danas svaki čovjek proživljava sa patnjama obitelji koje su izgubile svoje najmilije. Da ovim danima se sjećamo svih tih
hrabrih vitezova koji su nesebično davali sebe u obrani Republike Hrvatske. Sve te događaje opisali su naši povjesničari i oni su javno dostupni i na internetu, ali i u našim knjigama koje su izdane od strane Memorijalno-dokumentacijskog centra, kao i od povjesničara koji su meritorni da pišu o stvarnim događajima. Vrijednosti su hrabrost i ljubav prema domovini, kao što sam rekao, na braniku najistočnijih granica suverene mlade demokratske Hrvatske koja je stvorena. Ta sjećanja neće nikada biti zaboravljena, ta žrtva neće biti nikada u drugom planu, pa i oni koji puno puta nisu sa dužnim poštovanjem se poklonili toj žrtvi, danas ipak dolaze do svijesti da je počinjeno veliko zvjerstvo i zločin koji je i suđen, ali presude su bile takve kakve jesu, tako da ne možemo baš reći da smo zadovoljni sa presudom Šljivančaninu, kao i ostalima koji još i nisu doživjeli i stali pred lice pravde. Vjerujemo da demokratske promjene, kao i svijest kod pojedinaca, će doprinijeti da se rasvijetli svi događaji, kao i svi zločinci koji su na tim prostorima činili zvjerstvo. To je ono što Republika Hrvatska i dalje, što vlada Republike Hrvatske, kao i Sabor, koji je donio zakon o posebnom pijetetu prema gradu Vukovaru, kao i vijeće koje se bavi sa samim Vukovarom i događajima u njemu. Vjerujem da će to sve pridonijeti i pripomoći kako bi daljnji život i suživot bio normalan i kako bi pred lice pravde izašli svi oni koji su počinili zvjerstva i zločine. Grad posebnog pijeteta je grad koji stvarno je doživio u hrvatskim prilikama neviđeno razaranje koje je, evo, iz pepela ponovo obnovljen, ne još do kraja, ali u najvećem dijelu, koji u daljem slijedu ima svoju perspektivu, budućnost i razvojni put, grad u kojem vlada Republike posebno brine, kao i svaka vlada do sada, i koji konkretnim prikazom i projektima pomaže njegovom napretku i razvoju. Vjerujem da će tako biti i dalje i u budućnosti i da će grad Vukovar stvarno biti grad koji iz pepela iznikao i svijetli cijeloj Hrvatskoj i cijelom svijetu i Europi, kao grad koji je najviše stradao u novijoj povijesti i u Hrvatskoj, ali i u svijetu. Dobro, spomenuli ste taj suživot. Što mislite o tome? Hoće li Vukovarci ikada moći zapravo zajedno živjeti? Kršćanski je oprostiti, ali ne zaboraviti. Mislim da u tom pravcu tamo život traje. Tamo postoje i razum i ljudi. Postoje i nerazuma, postoje i ekstrema uvijek koji ne razumiju, ne žele razumjeti i koji potenciraju sukobe. I na jednoj i na drugoj strani postoji onih koji, sam siguran, bi trebali promijeniti svoja mišljenja i početi raditi. No, kod naših ljudi je teško objasniti da oni koji su palili, ubijali, mučili i silovali još nisu procesuirani. To je problem koji, evo, pomalo, bez obzira koliko godina je odmaklo, ide svojim putem i dolazi do pravosudnih procesa istražnih organa koje su prikupili dovoljno podataka o tim zvjerstvima. Sjetimo se od Borova Sela koje nije procesirano, koje je prvi početak na tom istočnom dijelu, do Pakraca i njegove i pobune policajaca u Pakračkoj policijskoj stanici, do krvavog Uskrsa. Sve su to prvi inicijalni događaj koji su kasnije inicirali sve ovo što se dogodilo. Znači, pobuna u Republici Hrvatskoj protiv mlade demokratske vlasti imala je svoju cijenu rata koji je bio nemilosrdan,
u kojem su tolike žrtve poginule ili ubijene, ali ovaj suživot u Vukovaru je posebno stvar kojim se bavi vijeće, ali vjerujem i sve ostale organizacije i funkcije, i vidimo da i danas i predstavnici Srba u Republici Hrvatskoj će biti sutra sa kolonom sjećanja i položiti vjernici zapaliti svijeću i pokloniti se žrtvi koja je bila u Vukovaru u to vrijeme, koju su prozročili njihovi sunarodnjaci, njihovi prijatelji preko Dunava, i to mora biti jasna činjenica od koje ne možemo pobjeći. To je apsolutno napisano i u hrvatskoj povijesti, ali i u svjetskim medijima su prenijeli još detaljnije slike samih događaja po ulasku srpske soldaterske u grad Vukovar zajedno sa paravojnim četničkim postrojbama koje su žarile i palile. Pa ste vi prvi put ušli u Vukovar, rekli ste bili ste ranjeni za to vrijeme kad je Vukovar pao, dakle nakon tog vremena? Tog vremena mi smo sa 105. brigadom zaposjeli prostor privlaka Oto Komletinci, 45 km linije, i tamo smo branili taj najistočniji dio, nekoliko pokušaja, proboja u Komletince nije uspjelo i mi smo stvarno 10 mjeseci boravili na Bosucu, na toj liniji sve do Županjske šume, obranili taj dio i nisu došli ni blizu Vinkovcima. Prisjetimo se kakva je to bila godina, kakvo je bilo vrijeme. Evo danas je zapravo relativno sunčano, zapravo ja bih rekla topla jesen i početak zime. Pa bilo je maglovito, strašno. Sjećam se da postrojbe koje su upućivane na istočno ratište tada da zaustave dalji prodor neprijatelja zapravo su išle sporednom cestom kroz Sopje, izlazile u Čađavici, jer Slatina je bila svakodnevno granatirana sa obližnjih brda, tako da kroz Slatinu nije bilo sigurno proći. Ja znam da sam rekao na jednom stanci tamo negdje kod Sopja, a kud idemo? Idemo prvo ove pojurit pa idemo dalje. Mm-hmm. Tako da, evo, to su moja sjećanja na te dane. Još sam sa štapom išao, jer sam bio šepao, probušio lijevi kuk. Išli smo pomoći tamo da se obrani taj dio. To su dani koji su za mene dani ponosa i slave, dani u kojima smo stvarno svaki ponaosob pokazali što želimo od Hrvatske, kako želimo, i da smo spremni svojim životima obraniti svaki pedalj Republike Hrvatske. Dobro, tada se nije pretjerano stiglo razmišljati o tome kako će Hrvatska postati u nastavku svoje povijesti, već doista samo obraniti zemlju. Recite mi kako su se zapravo formirale te prve vojne postrojbe, s obzirom da znamo da evo naša vojska nije bila niti naoružana, niti dovoljno obučena naspram JNA koja je evo bila. A u samim početcima znate sami da se popunila policijska pričuva kao takva, a onda su se u nekakvim pozivnim natječajima popunjavale i specijalna policija, interventna policija i postrojbe koje su bile zvučnih imena, i kao prva gardijska brigada, druga gardijska brigada i tako, iz policijskih redova koji su već stasali su zapovjednici koji su preuzeli odgovornost za vođenje i ustrojavanje. Tako je nekoliko gardijskih brigada ustrojeno, ali prve zbor Narodne garde koji je postrojen na Kranjčeviću jasno govori o tome da Hrvatska već ima pripremljeno svoju i policijske i vojne snage koje će braniti Hrvatsku. Nedostatne, ali evo, naoružanje je išlo svakakvim putevima. Embargo je bio, postoje uvijek prijatelja koji su bili spremni pomoći Republici Hrvatskoj, pa tako je to najteže vrijeme. Isto tako je i u Vukovaru sekretarijat Narodne obrane koji je, mislim da je Merčev vodio tada, organizirao obranu kako su se najbolje znali snaći i kako su umjeli. Sjećam se kada je nekih 50-ak raketa i raketnih bacača
protokopnih poslano iz Đurđevca za Vukovar. Nadamo se da su oni upotrebljeni, jer smo vidjeli groblje tenkova koje je ostalo iza tih raketa. Tako da vjerujem da je svakva pomoć bila dobrodošla, bez obzira iz koje strane, iako smo bili razoružani kao teritorijalna obrana, skladišta su bila ispražnjena, uspjelo se zadržati nešto i nešto se upotrijebilo. Pitanje je da smo imali više profesionalnih postrojbi tada, da li bi uspjeli obraniti Vukovar koji je već u tolikim danima granatiranja bio sravnjen i skoro srušen. Dobro, jeste li očekivali da će tako dugo trajati rat i kad je završilo, je li to doista završilo ili je bilo još kakvih? A gledajte, rat 5 godina, 95. poslije vojno-redarstvenih operacija koje su doprinijele slobodi, jasno je bilo da je kraj priče. No, do tada sve je bilo moguće. Previše je bilo vremena u tom prostoru u kojem smo iskoristili da preustrojimo Hrvatsku vojsku, da je obučimo, da naoružamo, da budemo funkcionalni, efikasni, brzo pokretni i da možemo djelovati onako kako to snage koje idu u oslobođenje i trebaju. To se sve dogodilo u kratkom vremenu, iako je to dugačkih 5 godina, mislim da sami počeci su bili poslije pada Vukovara, dogodila se oslobodilačka operacija Otkos 10, kojom se došlo do Pakraca i mislim da je to bilo prvo selo Jasenaš koje je oslobođeno, pa tako dalje. Mislim da su to bili prvi vjesnici slobode koji su naznačivali da Hrvati i Hrvatska može osloboditi svoj teritorij samostalnim snagama, a jednako tako i pomoći hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, kao i bošnjačkom, koji je bio također ugrožen. Kasniji sporazumi, Splitski sporazum koji je doprinio tome da zajedničkim snagama deblokira se Bihać, koji je bio namijenjena mu sudbina, kao i Srebrenica, koji je još gora. Naše snage i u ljetu 95, mislim i zima, jedan zima, dva, skok, jedan skok, dva, ljeto 95, Oluja. To su na konačnici Maestral, kao završna operacija Hrvatske vojske, dolazak pred Banja Luku, su stvari koje su donijele slobodu i mislim da o njima smo puno puta pričali. Hrvatska danas isto sposobna vojska koja sve zadaće koje su NATO savezu izvršava odgovorno, kao i ono što je najvažnija zadaća, a to je obrana granica Republike Hrvatske i također je njezina prioritetna zadaća. Mislim da smo kroz to vrijeme u kojem nije bilo velikih ratnih djelovanja stvorili modernu hrvatsku vojsku koja je operativno djelovala Bljesak, Ljeto, Oluja. Sve su to operacije koje su uslijedile i koje su dodane slobodu Republici Hrvatskoj. Mislim da tu nema dvojbe. To one su ocjenjene i po Haškom sudu i međunarodnim čimbenicima i po onima koji nisu vjerovali u slobodu Hrvatske ni u mogućnost da se Hrvatska samostalno oslobodi. Neki su se čak kladili da ćemo pasti za dva tjedna, da će nas pregaziti Jugoslavenska armada kao treća, četvrta sila na svijetu. Međutim, evo, nije se dogodilo. Ljubav prema domovini je bila jača. Evo, rekli ste, ima već dosta knjiga koje su napisane o toj hrvatskoj povijesti i vi ste napisali takve knjige. Ono što je zapravo prava, neprocjenjiva vrijednost... Nisam ja napisao, ja sam inicirao. Dobro, da. Ja sam inicirao da se sve ono što imamo od materijala stavi kako povijest ne bi bila falsificirana, kao što je puno puta u prošlosti smo učili svašta, a malo istine.
Pa da, evo, to sam vas zapravo htjela pitati oko udžbenika povijesti naših učenika. Ima li dovoljno zapravo te novije hrvatske povijesti? Nešto se popravilo, ali još uvijek premalo. Zato se upriličava da Hrvatski časnički zbor je educirao svoje dio časnika koji idu u škole i imaju predavanja iz te novije hrvatske povijesti o Domovinskom ratu. I mislim da u nekom budućem razdoblju možda treba razmišljati da se uvede i predmet domovinski odgoj, pa u tom predmetu i povijesne činjenice koje su neosporne. Iako je teško na onom području gdje se uči drugačija povijest ovoga, stvarno izaći sa takvom istinom. Dobro, zapravo za pisanje nekih povijesnih knjiga je doista potreban odmak u vremenu, još možda nije dovoljno vremena prošlo, ali htjela sam vas pitati kad ste rekli da istraga naravno o tom zločinu koji nikad nije dovoljno procesuiran još uvijek traje. Vrijeme odmiče, dokaza će biti sve manje, naravno ljudi umiru. Evo, što mislite? Svjedoka sve manje, da. Da. Imamo i primjer i kod nas. I Četekovac, i Čojlug, i Balenci, to su mjesta zločina, kao i Voćin, također gdje su nevini građani stradali, pobijeni od svojih dojučerašnjih susjeda, ili kako su zvali komšije, masakrirani, mučeni, zapaljeni im kuće. Još neki su suđeni odsutnosti. Neki nisu nikada odgovarali. Bez obzira što svjedočanstva su postojala. Zašto je to tako? Čudno je da oni s terena znaju. Dakle, čudno je da u pravosudnom sustavu neko može tumačiti da dijete koje je gledalo kako mu se ubija otac i zna ko je to, nije vjerodostojan svjedok. Ili da policajca koga ubija pripadnik četničkih formacija imenom i prezimenom, i svjedoci su dali te iskaze u policiji, oni nisu vjerodostojni, sud ih ne uvažava. To su problemi što se događa u pravosudnim tijelima koja stvarne dokaze ne uvažava. Tako je za Borovo Selo, tako je za niz drugih. To, o tome bi zapravo, mislim da postoje i za to rješenja, pa mislim da ćemo u budućnosti prionuti takvim rješenjima, jer smo puno puta potencirajući određene stvari, naglašavajući ih kroz vrijeme, nekad smo i sami sebi postali dosadni, ali odzvanjajući u nečijim ušima, prozivajući one koji ne rade svoj posao kako treba, došli do krajnjeg ishoda koji je bio pozitivan. Dobro, kao što ste i sami rekli o koroni, pa sad evo o Domovinskom ratu, život ide dalje, naravno mora se nastaviti živjeti da se ne zaboravi. Upravo zato danas razgovaramo o Vukovaru i o ovom ratnom dobu. Međutim, evo sutra kolona sjećanja bit će malo neuobičajena. Naravno da svi žele otići u Vukovar, pokloniti se žrtvama. Možemo to ove godine učiniti i na malo drugačiji način. Pa ove godine se preporuča da bude puno manji broj sudionika, da se ešaloni razdvoje na 50 metara po 25 ljudi, da tako kolona sjećanja ide. Ja ove godine neću prisustvovati, ne zato što neću iz nekih razloga, nego jednostavno ne mogu 5 km prohodati, još uvijek imamo određenih problema. Iz opravdanih razloga, da. Ali delegacija HVIDRA će položiti vjenac i zapaliti svijeću, a ja ću večeras još u Virovitici, u Vukovarskoj ulici sa našima mladima, kao i sa ostalim građanima koji će to doći učiniti, zapaliti svijeće diljem te ulice kako bi obilježili stradanje u Vukovaru. Evo, doista možemo ovako i pozvati naše gledatelje da svako može i u svom domu i u ulici koja je već namijenjena u određeno mjesto za paljenje svijeća. To je stvarno jedna prekrasna gesta koja zapravo slikom bude poslana u Vukovar, pa Vukovarcima vjerujem puno znači. Je, svi oni koji osjećaju i koji žive sa tim danima patnje i stradanja Vukovara i žrtve Vukovara koji priznaju, ti će sigurno se dati truda da upale bar jednu svijeću za sve njih. Uvijek vas to pitam, pa ću pitati i ove godine, s obzirom da se sami Vukovarci žale, je li dovoljan samo taj jedan dan ili zapravo možda tijekom ostatka godine ipak premalo pažnje se obraća na taj grad heroj? A gledajte, u vladinom programu
Vukovar je stvarno grad kojem se posebno daje značaj i u gospodarskom smislu i određene mjere koje su bile da se poduzetnicima smanji porez i prirezi i sve ostalo koji posluju i rade u Vukovaru sigurno je bio ka cilju zapošljavanja. Obnova samog Vukovara također je prioritet koji Vlade Republike Hrvatske traja. Kapaciteti koji su mogući tamo sigurno se osposobljavaju. A Vukovarci, kao i prijatelji Vukovara i oni koji se sjećaju svih dana, oni kroz cijeli tjedan imaju obilježavanje svih mjesta stradanja. Danas bolnica i kolona, Borovo, kombinat, sve su to sajmište. Svaki ima svoj značaj u obrani Vukovara i svaki se on posebno obilježava. Svi mi kada dolazimo u Vukovar, onda na par dana kako bi sva ta mjesta obišli, kako bi sa svim tim ljudima bili, podružili se, ti koji su preživjeli, koji su bili sudionici stvarnih događaja i koji su svjedoci istine o Vukovaru. Tako vjerujem da i dalje. Cijela godina je u mislima, a posebno sutrašnji dan je nakon toliko godina postao i državni blagdan koji se ne radi i pripreman je baš tako da bi se svi sjetili žrtve Vukovara. Dobro, evo još nedavno su Vukovarci bili ponosni na otvaranje vodotornja, dakle doista također jedan povijesni događaj za njih, taman evo vezan uz ovo razdoblje. Je, sve to, on je simbol Vukovara, on je njegov motiv, napravljene su svijeće, suveniri, sve ono što je on proživio, koliko je on na sebi rana doživio, to je, je stvarno fascinantno i ostaje stajat. Tako i Vukovar, kao što ona pjesma govori, stoji grad. Mm-hmm. Dobro, danas u odmaku godina hrvatski branitelji još uvijek imaju problema. Naravno da je novi zakon o braniteljima recimo nekako najoptimalniji sad za sve ono što njih tišti, ali svejedno zanima me evo na koji način još uvijek oni imaju problema. Pa gledajte, život nosi svoje i dobre i loše strane. Tako i kod hrvatskih branitelja događaju se i poboli, i oboj proboljevanja i sve to, ali evo, kroz taj zakon omogućeno je redoviti pregledi, preventivno djelovanje kako ne bi prekasno došli liječniku. Osigurane su ti besplatni pregledi kako bi preventivno se otkrile bolesti koje su u početcima. Jednako tako, najviše imaju problema oko stjecanja mirovina. One su zagarantirane za one koji su ostvarili pravo iz zakona i koji su bili više od 100 dana. Tada koji ima puno više dana imaju više bodova. Naravno imaju veću mirovinu. Otklon od vremena koji je bio još uvijek postoji, samo su mjere rigoroznije u stjecanju recimo PTSP-a. Oni koji se nisu liječili cijelo vrijeme u kontinuitetu, pa teško je očekivati da mogu sad odmah dobiti nekakvu satisfakciju, to jest nekakvu ocjenu da su trajno nesposobni i da su stekli to u Domovinskom ratu. PTSP je bolest koja mora imati svoj kontinuitet i koja po vještacima danas sve teže se ocjenjuje kao relevantna ako nema cijeli niz kontinuitet liječenja. Oni koji su to radili cijelo vrijeme, da tih nema problema. Ovima je drugima teže jer mora proći određeno vrijeme liječenja, bolničkog liječenja i svega ostalo kako bi stekli status. Mislim da u tom pogledu ima najviše problema i to gledamo da možda se nešto popravi od toga jer i privremeno rješenje bi trebalo nositi naknadu do trajnosti rješenja koje komisije ocjenjuju. Teško ne možemo djelovati na stručnjake medicine koji procjenjuju relevantnost i stvarnost. Puno put se žale naši prijatelji branitelji da
ne pogledaju ga ni ništa, samo papire, tu i gotovo. Pa vjerojatno liječnici čitaju nalaze specijalista koji su napisani i koji govore o tome koliko je bolest uznapredovala i koliko je čovjek postao invalid privremeno ili trajno. U tom segmentu mislim da ima najvećeg dijela ovoga, onih pritužbi koje dolaze do mene. Ostalim dijelovima zakona mislim da se sve dobro poredalo, jer stvarno se je i brusio preko 10 mjeseci kroz sve udruge braniteljske, sve prijedloge i primjedbe su bili uvažavani ili su bili drugačije formulirani kako bi bili u zakonu. I još onaj jedan dio je koji je status invalida ko može ostvariti pripadnici Hrvatskog vijeća obrane. Naravno, tu je isto dosta problematično kako to sve izregulirati. Jer neki postoje, ali odnosi sa Bosnom i Hercegovinom i njihovim ministarstvom, danas razmjena podataka govori o tome ko je stekao tamo, ne može i ovdje. Tako da ima i tu u dijelu problema sa tim pripadnicima koji su bili i u postrojbama Hrvatske vojske i u postrojbama Hrvatskog vijeća obrane. Dobro, spomenuli ste PTSP. Koliko branitelja zapravo ima taj PTSP i na koji način se on manifestira? Dakle, to je trebalo biti odmah nakon rata ili doista se može čovjeku dogoditi evo, da te traume nosi nakon nekog odmaka vremena? Teško je definirati kada PTSP počinje, kada napreduje, ali to liječnici jako dobro prepoznaju, no kod čovjeka je teško prepoznati šta on može danas leći, sutra se promijeniti kao druga osoba, kroz sam san proživjeti neku traumu i jutro biti totalno rastrešen, totalno više neupotrebljiva psihički osoba. I onda naravno da prvo liječenjem, a onda ocjenom njegove daljnje sposobnosti i vidjeti što mu se dogodilo. Teško je reći kada. Jedno vrijeme to je bilo isto ograničeno, toliko poslije rata, ne može to niko ograničiti. Interesantna je stvar da o kojoj sam ja puno puta razmišljao, da rijetko ko od 100% invalida ima PTSP. Mm-hmm. Pa tako isto rijetko ko od 90%. Zašto? A u većini je moje mišljenje da PTSP je vezan uz niz životnih faktora. Egzistencije i bračnog stanja, siromaštva ili određenih stvari u koje čovjek kroz život ulazi. Pa i poroka kojima se preda. Tako da ima puno segmenata kroz koje čovjek mora gledati što mu se događa i kako se onda veže na taj stres koji je također strašan i nepredvidljiv. Da, dosta je suicida učinilo. Znači, da. Ja mislim da negdje oko 25-30 tisuća je branitelja sa PTSP-om ili koji se liječe ili postoji njihov zahtjev za stjecanje statusa invalida sa aspekta oboljenja od PTSP-a. To je velika količina na 55 tisuća invalida ukupno u Republici Hrvatskoj. To je veliki broj. No, velim vam, što su manje postoci invalidnosti, to je veći broj PTSP-ovaca. Tako da o tom moramo gledati što su njihovi životni problemi i kako je došlo do da je taj stres. Svi smo doživjeli određeni psihički stres, prijatelj je poginuo, ovaj je ranjen, ovaj je raznesen. Razna stradanja na razne ljude različito djeluju. Pitanje je kada kome dolaze do eksplozija, kada koliko možeš sam i držati pod kontrolom. Ako nemaš dovoljno za režije, ako nemaš dovoljno za svoje ukućane, ako se susrećeš svakodnevno sa raznim materijalnim problemima, onda je to još potenciranije i teže. Evo, prije svega vam želim da se oporavite do kraja i da naravno nastavite i dalje rad koji ste započeli, a znam što se tiče hrvatskih branitelja da
u svako doba, zapravo ne putem nekih institucija, nego doista mogu vas dobiti direktno na telefon, tu nikad nije bilo problema, pa onda evo, u svezi s tim, hvala vam na još jednom razgovoru o ratnim danima. Hvala vama i cijenjenim vašim gledateljima i gledateljicama. A u nastavku današnje emisije i dalje pjevamo upravo Vukovaru i to u rubrici Zabavno. Otišao je pjetli kad se bude,
I to bi bilo to za danas. Hvala vam što ste i danas bili uz emisiju Lokalno. Želim vam ugodan ostanak i dalje uz program Plave televizije. Doviđenja.